Zajedno za Našice naziv je koalicije HDSSB-a, HNS-a i SDP-a za gradonačelnika i njegove zamjenike u tom slavonskom gradu. Potporu im je danas dao predsjednik HNS-a Radimir Čačić, zaključivši kako su pred nama povijesni lokalni izbori. Mislimo da će temelji nove vlasti u Hrvatskoj biti postavljeni 17.5. Jer sadašnja državna vlast nema podršku birača, te je smjena na vrhu neupitna, a u kojemu će smjeru krenuti pokazat će predstojeći izbori. Nova će državna vlast trebati partnere u županijama i gradovima, a to su njihovi čelnici koji trebaju biti raspoloženi za suradnju radi unapređenja zajednice. Kad ih nemate, teško je realizirati projekte. Čak i uz novac u centralnoj vlasti, a tamo je, znate i sami, 92% ukupnog poreznog novca u Hrvatskoj, vi morate imati partnere. Partneri onima koji će pomoći razvoju grada bit će i koalicija Zajedno za Našice, jer poslije godina zanemarivanja vrijeme je napraviti ono o čemu se samo pričalo. Primjerice, prenamjena vojarne. Na 14 hektara mjesto će dobiti dom umirovljenika, vatrogasna postrojba, udruge za rad s djecom te komunalno gradsko poduzeće koje hitno treba sanirati i restrukturirati. Grad je do sada funkcionirao po rafting sustavu. Pusti pa kako ide. Od 211 milijuna koliko je prošlo kroz gradski proračun, znači 80 milijuna je praktički moglo otići u nekakve investicije. Od toga se u Našicama ne vidi ništa, ni industrijska zona koju su započeli nisu ju završili. Nova bi vlast to napravila i naravno napunila je poduzetnicima s novim radnim mjestima. Za razliku od nekih drugih slavonskih gradova, Našice su hrvatskoj vladi u zadnje vrijeme imale ministra Berislava Rončevića, no on svojemu gradu, osim afere zbog koje je dobio nadimak kamionđija, nije donio ništa. Zahvaljujući našim ministru nismo dobili ništa, a ako to usporedimo recimo sa Kalmetom i sa Zadrom, onda je ovo tragedija za Našice. Nova bi gradska vlast smogla snage i za božićnicu umirovljenicima iz gradskog proračuna, ali i za poseban odnos prema nezaposlenima, to jest koji će bez radnoga mjesta ostati. Osnovat ćemo gospodarski savjet, jedno ekonomsko vijeće koje bi bilo kako korektiv, tako i savjetnik budućoj gradskoj vlasti, a isto tako namjeravamo pomoći poduzetnicima koji imaju problema sa viškom radnika, koji će biti otpušteni sa radnih mjesta iz proračunskih sredstava, znači godinu dana nakon otpuštanja dobit će pomoć iz proračuna svaki mjesec negdje od 500 do 1000 kuna. Partnere u koaliciji Zajedno za Našice povezuje ljubav prema gradu i nezadovoljstvo njegovim dosadašnjim vođenjem. Zato smo u SDP-u i ušli u ovakvu koaliciju. Nismo gledali na ideološke razlike, nego na ono što treba ovom gradu, a to je da zajedničkim projektima neki novi ljudi postignu neke bolje rezultate. Jer unatoč tomu što je i u Našicama i u državi na vlasti bio HDZ, malo je novca stiglo u taj grad i iz državnog proračuna i iz europskih fondova. To je upravo odgovor svima onima koji govore na vertikalu državne vlasti i vlasti po gradovima. Mislim da je ovdje u Našicama najočitiji primjer za ostajanje upravo grada Našica, gdje je izrazita povećana nezaposlenost u posljednjih 10 godina, čak 25% je povećana nezaposlenost u gradu Našica. Razvoj gospodarstva i socijalna osjetljivost smjernice su koalicije Zajedno za Našice, koja je okupila stručnost, iskustvo i građansku upornost. Saborski zastupnik i kandidat za župana Vladimir Šišljagić Sunčano je subotnje prije podne proveo u društvo građana na Osječkoj tržnici, darivao ih cvijećem te predstavio program HDSSB-a. A nakon što je podijelio cvijeće, dr. Šišljagić posjetio je i treći sajam cvijeća i seoskog turizma u Dalj planini. Ono što je primjetno da je sve veći i veći broj posjetitelja, ali i izlagača, ove godine preko 50. I to je zapravo ono što tražimo i što govorimo već više godina, da ovaj kraj i Hrvatsko Podunavlje i Baranja, ali i cijela Osječko-baranjska županija ima izuzetno dobre uvjete za razvoj kontinentalnog turizma i Osječko-baranjska županija to u svakom slučaju potiče, kao što potiče i evo ovaj sajam cvijeća ovdje u općini Erdut. U sklopu HDSSB-ove kampanje saborski zastupnik i kandidat za župana Vladimir Šišljagić te kandidat za dožupana Željko Kraljičak današnje popodne proveli su u Baranji i posjetili brojna mjesta Bjelobrdo, Lug Vardarac, Bilje te Dardu, gdje su se mogli uvjeriti u veliku potporu mještana. Ja se nadam 99% da će HDSSB, ja ipak imam nade, ako prošli put nije, ali ovaj puta nadam se da će proći svakako, jel?
Doktor Šišljagića poznate već? Kako da ne, to je jedan čovjek, stvarno, ne sam da ja kažem općenito gdje god obilazim, evo sad kad sam gledao Feričancija gdje ste bili, svi ga hvale, prema tome ja ga moram isto tako pohvaliti kao što i svi drugi. Stvarno je divan čovjek i nadam se da će takav i ostati. Ja ga podržavam u svakom slučaju. U svakom slučaju nudi jedan prosperitet. Nude ono sve što ja priželjkujem, da bolje život i... Da, to je domaća stranka i mislim da su, da nemaju neke repove, eto to mislim. Što mislite o doktoru Šišljagiću, o sve Bubalu? Sve najbolje, sve najbolje. Pogotovo doktora znam kao liječnika, radila sam zdravstveni radnik sam bila, a ovaj Bubalo, on je nezamenjiv i treba tako da budu na vlasti. Tijekom posjeta Vardarcu, kandidat za župana Vladimir Šišljagić najavio je skori završetak spojnog puta sa otresnicama koje će ga povezati sa susjednim Kopačevom. Pored ove ceste, Osječko-baranjska županija u projektu Otresnica financira i ima u svom proračunu dosta značajna financijska sredstva, tako da se i ovdje u Bilju na 4 mjesta rade u ovoj godini otresnice. Koliko je investicija ove otresnice i koliko je duga? Ona je duga 2 km, a ukupna investicija je 400.000 kuna. Inače, od 23 županijska programa općina Bilje u posljednje 4 godine sudjelovala u čak njih 20, a jedan od njih je i detaljno uređenje kanalske mreže. Naime, u sklopu tog programa do sada je očišćeno preko 80 km kanala 3. i 4. reda, što čini oko 90% kanalske mreže općine Bilje. Ukupna investicija općine Bilje i županije u omjeru 50-50% iznosi 3,5 milijuna kuna. Sa čišćenjem ovih kanala koje je financirala i općina Bilje i Osječko-baranjska županija, zapravo je veliki doprinos poljoprivrednicima jer sada ne moraju strahovati od kiše, od poplavnih terena. Ovi odvodni kanali funkcioniraju i na najbolji način evo ove ogromne površine koje vidite, koje su do prije 2 godine bile naplavljene, sada su potpuno obrađene. Prema tome, vrlo vrijedan projekt koji Osječko-baranjska županija sasvim sigurno nastavlja i dalje. Dr. Šišljagić se tijekom posjeta Bilju osvrnio i na problem dvorca Eugena Savojskog, koji zbog nemara vlasnika Hrvatskih šuma na očigled mještana već desetljećima propada. Naime, prije 2 godine općina Bilje uz pomoć županije odlučila ga je otkupiti zajedno s okolnim parkom od 13 hektara, pristala na otkupnu cijenu, ali su Hrvatske šume iz neobjašnjenih razloga obustavile prodaju. Ova ponuda koju je Osječko-baranjska i općina Bilje uputila za kupnju dvorca, a prema procjeni upravo Hrvatskih šuma i dalje je u ladici, i ja mislim da je ovo zaista sramota nadležnih ministarstava i ministra Čobankovića, ali isto tako i ministarstva turizma, da ovaj dvorac propada, da se u njega ništa ne ulaže, da vidite kakva je okolina, da je obrasla korovom i grbljem. A zapravo dvorac Eugen Savojski smješten je u središtu Bilja na početku, pa ja bih kazao, vrata turističke ponude cjelokupne Baranje, koja itekako u ovom dijelu turizma ima što ponuditi. Sudbina ovog dvorca, koji bi trebao biti na usluzi mještanima i svim turistima u Baranji, i dalje je nepoznata. No u općini Bilje ističu da se nadaju da će ubrzo imati priliku ponovno sjesti za pregovarački stol sa Hrvatskim šumama kako bi vratili ovaj biser Baranje onima koji ga i najviše zaslužuju.